kolegice organizacije, gospođe Šuljice, mislim da je gospodin Reiner ide tamo na jednu panel rasprava. Ona između ostalog tvrdi da moramo mijenjati kompletna pravila, način razmišljanja o demografiji, da ljudi žive sve dulje i dulje, da se radni vijek produljuje. Jeste li vi, odnosno je li budući da je sad polako već i mandat pri kraju ove saborske većine pa i vlade, jesu li sve demografske mjere koje su bile obećane i ispunjene? Čini li se dovoljno po pitanju demografije? Vidite li demografski oporavak na horizontu? I vjerujete li da se zaista treba stuboko mijenjati način na koji razmišljamo o demografiji? Da, država je poduzela jako puno mjera, u nekim sredinama vidimo rezultate, ali na državnoj razini oni još uvijek nisu onakvi kakvi bismo željeli da jesu. Međutim, meni se čini, ovo je moje osobno promišljanje, da se teško može samo državnim mjerama mijenjati taj negativni trend. Ovdje se radi i o osobnom odabiru, o filozofiji života. Mlađi ljudi izloženi su jako tim zahtjevima za poslovnom aktivnošću, za nešto lagodnim životom. Danas drugačije ljudi gledaju na svijet u kojem žive nego što su to možda gledale naše generacije i one prije nas. Tako da nisam uvjeren da je moguće samo državnim mjerama promijeniti trend kada je u pitanju demografija, već će vjerojatno ovdje i vrijeme donijeti svoje i oni koji će htjeti odabrati takav način života da imaju dvoje, troje ili više djece, za to će se odlučiti bez obzira na potpore koje pruža država ili ne. A bit će i oni koji će se odlučiti ili za samački život ili za život sa jednim djetetom. Ovdje se po meni radi i o osobnom odabiru. I to nije samo hrvatski problem, to je problem koji muči cijelu zapadnu civilizaciju, gdje je očito konzumerizam, na neki način uživanje u životu, uzelo toliko maha da je Europu gurnulo u jednom dijelu u neku inferiornu poziciju kada je u pitanju demografija u odnosu na druge dijelove svijeta.